U plavoj sali Srebreničkog doma kulture upriličeno je svečano potpisivanje ugovora o đačkim i studentskim stipendijama za učenike i studente s gradskog područja Srebrenika. Pa kada bi me pitali kako ću karakterisati 2023. godinu, mislim da bi kazao da je izmjena ove odluke o stipendiranju jedan od najznačajnijih koraka koje smo uspjeli uraditi u protekloj godini. Sam iznos sredstava koji je izdvojen za stipendiranje, ne više za kreditiranje, od 120.000 konvertibilnih maraka, je dovoljno pokazatelj da grad Srebrenik razmišlja o svojim mladima i učenicima i studentima i da ćemo raditi sve kako bi podržali u njihovom učenju i studiranju. Pa ja sam Haris Pričo Muratović, pohađam mješovitu srednju školu u Srebreniku, idem u opću gimnaziju. Najviše želim zahvaliti gradonačelniku i opštini što su nam dodijelili ovu stipendiju koja je itekako može pomoći učenicima u tom školovanju, u kupovanju sredstava i eto tako. Ja sam Zelenkića Mila, pohađam mješovitu srednju školu Srebrenik i danas sam dobila stipendiju, to je za mene stipendija predstavlja, da kažem, poticaj da što više učim i dajem im motivaciju. Možemo sve kupiti pribor za školu što nam treba knjige, na primjer ne moramo tražiti ovaj džeparac i novac od roditelja. Inače, godišnja stipendija za učenike iznosi 1000 konvertibilnih maraka, a za studente 1200 maraka. A iz gradskog budžeta za ove namjene izdvaja se oko 120.000 konvertibilnih maraka.